Znamo da ova koju je predstavio Ivan Penava nije baš naišla na razumijevanje od strane vlade. Pa ne samo vlade, ja koliko vidim, nema skoro nikoga u javnosti koji je podržao te njegove inicijative. Dakle, ajmo sad malo vratiti stvar na početak. Prvo, Vijeće za domovinski pijetet je osnovano s ciljem da se upravo predstavnici vlade, pa i ureda predsjednika, vodite računa u tom tijelu, čak dvoje predstavnika ureda predsjednika, svih nadležnih resora, grada Vukovara, sastaje, susreće kako bi na jedan inkluzivan, zreo način pripremilo obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara, na žrtvu Škabrnje. Podsjećam da je odlukama i predlozima naše vlade Hrvatski sabor donio i zakon, dakle od sada je, odnosno nazad nekoliko godina je 18. studenog ujedno i neradni dan. Na taj način stavljamo upravo fokus na žrtvu Vukovara, na jedinstvo hrvatskog naroda, na poštovanje upravo prema onima koji su podnijeli najveću žrtvu, a to su hrvatski branitelji, osobito branitelji Vukovara, da se sa dostojanstvom prisjećamo tih dana i iskažemo im dužno poštovanje. Što se tiče ovih aktivnosti, one su sve vezane isključivo do sada za same neke odluke grada. Dakle, ja moram priznati da mi je posebno zasmetalo da gradonačelnik Vukovara optužuje potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja Tomu Medveda, koju tu dužnost obavlja sada već osmu godinu, koji je sa nizom svojih inicijativa, ne samo da smo donijeli novi zakon o pravima hrvatskih branitelja, da smo donijeli zakon o nestalima, da smo donijeli zakon o civilnim stradalnicima, da ulaže ogromne napore u vezi nestalih, dakle svih onih za koje obitelji nestalih traže svoje sudbine, da dostojanstveno obilježavamo baš svaki događaj u Domovinskom ratu, da nema te udruge, nema te postrojbe s kojom potpredsjednik hrvatske vlade i ministar hrvatskih branitelja i sam branitelj i zapovjednik Tigrova nije u kontaktu ili da nije bilo neke suradnje i gdje zaista je učinio napore koji su kolosalni na tom području, da je sad baš eto Tomo Medved ukrao kolonu Vukovara. Dakle, sam Penava je u to doba kad se radio zakon, sudjelovao izradi ovoga zakona, pa mi nije jasno kako je to sad na jedan put 2023. se dosjetio da je Medved ukrao kolonu, a lani nije, preklani nije, prije 3 godine nije, da ne govorim o tome da godinama Ministarstvo hrvatskih branitelja daje sredstva kojim se pokrivaju troškovi za ljude koji dolaze u Vukovar i za hranu, piće, ostale troškovi itd. Prema tome, jedna bespredmetna teza koja sintetizira na neki način politiku njega i cijele te stranke, a to je maksimalna politizacija na rubu provokacije sa željom za nekim incidentom. Ja to jedino tako doživljavam, jer Vukovar je grad prema kojem osjećaj imaju svi Hrvati. I raditi neku selekciju na ovaj način kako bi on htio ko će doći, ko ne može doći, ko može doći, ko je dobrodošao, ko nije dobrodošao, to jednostavno ne može proći, to nije niti na bilo koji način prihvatljivo i zato će sutra Vijeće za domovinski pijetet, ja ne znam hoće ovaj Penava doći na to ili neće, on je pisao neko pismo, rekao je da neće, već sama ta činjenica da neće doći vam pokazuje u kakvom stavu se radi. Što se tiče postrojbi HOS-a, u konačnici u naš zakon, još 2017. oni su uvršteni u taj zakon kao jedna od postrojbi koja sudjelovala u domovinskom ratu i branila Hrvatsku. Dakle, ne vidim ja tu da pripadnici HOS-a nisu bili lani, preklani, prepreklani, bilo koje godine u Vukovaru, tamo su stalno. Dakle, prema tome, tu nema nikakvih dilema, ovo je sve na neki način uvjetovano politizacijom, vjerojatno s pogledom na izbore iduće godine i nešto što je, nažalost, očekivano, ali potpunosti nepotrebno, neprihvatljivo, neprimjereno i nemam više što tu dodati, svi su se na političkoj sceni oko toga već očitovali. Cijelu priču sam ukrao obitelj Jean-Michela Nicolija. Prema objavi na društvenim mrežama brata pokojnog Jean-Michela Nicolija, kažu da je u Jutarnjem listu krivo interpretirano stav majke Jean-Michela Nicolija i da ona nije rekla da će tražiti skidanje njegovog lika s plakata. Pokreta optužuju vladu i konkretno ministra Medveda da koriste majku Jean-Michela Nicolija u političke svrhe.
Ako ga neko koristi, koristi ga Domovinski pokret. Dakle, ja poznam i majku Jean-Michela Nicolija, poznam njegovog brata, imamo redovi dijalog, potpredsjednik Medved se s njima susreo nebrojeno puta i moram priznati da ono što je rekla gospođa Nicolije mi djeluje u potpunosti ispravno i autentično. Kako je došlo do ove objave, već sama forma mi je malo na neki način čudna, ali dobro. Nije to toliko bitno, bitno je ono što ćemo mi tamo svi skupa učiniti 18. studena. Znamo da je država, odnosno vlada, prema zakonu o državnim blagdanima nositeljica obilježavanja i sasvim sigurno očekivate da će vijeće sutra izaći s nekim svojim vizijama održavanja. E sad, ako dođe do toga da gradonačelnik Penava ustraje na svoje viziji, mogu li se dogoditi primjerice dvije govore? Pa ne znam, ja mislim da bi to bilo sramota za žrtvu hrvatskih branitelja, sramota za Hrvatsku, a nikako ne bilo dobro niti za Vukovar. Ja ne vidim zašto bi se to dogodilo. Onaj koji to bude pokrenuo, inicirao takvu jednu situaciju, ako je bude, ali ja ne kažem da će biti, snositi odgovornost političku za to. Vaš potpredsjednik vlade, Branko Bačić, na pitanje je li potrebna sjednica vijeća za nacionalnu sigurnost, danas kaže prepuštam to premijeru i predsjedniku da se dogovori. U vezi čega? U vezi eventualne sjednice vijeća za nacionalnu sigurnost koju zaziva sada i oporba, a znamo da je isto tako i predsjednik Republike u svom priopćenju rekao da je izglasavanjem, odnosno stavom vezano uz UN i situaciju u Gazi, da je vlada kompromitirala nacionalnu sigurnost. Ma dobro, dakle, ja sam o tome već govorio nešto u Parizu, rekao sam to i danas na sjednici vlade, ajmo malo sada raščlaniti tu priču još jednom. Dakle, da li se Milanović konzultirao s nama bilo kada u zadnjih godinu i po dana kad je zauzimao proruska i antiukrajinska stajališta? Da li se Milanović konzultirao s nama kada je zauzimao anti-NATO stajališta? Da li se konzultirao s nama kad je zauzimao anti-EU stajališta? Da li se konzultirao s nama kad je visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini gospodina Schmidta nazivao svinjarom? Nije. Dakle, nijedan put se nije konzultirao, nijedan put nije tražio sjednicu vijeća za nacionalnu sigurnost. Da li se konzultirao s nama, to se skoro zaboravio, kad je htio blokirati članstvo Finske i Švedske u NATO? Nije. Dakle, to su te neke tlapnje koje uvijek dolaze iz kruga oni koji podržavaju lijeve opcije u Hrvatskoj, pa i njega. Dakle, to je taj narativ koji nastoji ne gledati istini u oči. Što je istina? Prvo, Brazil je htio rezoluciju vijeća sigurnosti koja je bila blokirana. Kad nije došlo do rezolucije vijeća sigurnosti koja je pravno obvezujuća, onda uvijek postoji taj napor da se uopće u Skupštini Ujedinjenih naroda, koja donosi rezolucije, ali koje nisu obvezujuće, ne obvezuju nikoga, imaju takozvanu snagu onoga što se naziva u međunarodnom pravu soft law, nekakav akt koji eto upućuje, ako se može, na neku vrstu ponašanja, ali ne obvezuje nikoga. Niti nas, niti one koji su glasili zna, ni Izrael, a kamoli recimo Hamas. Što nedostaje u rezoluciji Opće skupštine UN-a? Nedostaje najbitnija stvar. Nedostaje osuda terorističkog napada Hamasa koji se dogodio 7. listopada na Izrael. Toga u rezoluciji nema. Ne postoji. Dakle, prave se svi nevješti da eto tu postoji neko nasilje koje ćemo nekom apstraktnom formulacijom eto osuditi, ali nećemo reći ko je tu koga napao i kada i zašto. Za nas, kao zemlju koja je bila žrtva agresije, to je vam bilo otprilike kao, eto ima nešto se dogodilo u Hrvatskoj, evo recimo s Vukovarom, tu je bio neki sukob otprilike. Razumijete me? Dakle, povucite paralela. Dakle, to je... Stoji. Zato što nije bilo ničega do 7. listopada, postoje ogroman teroristički napad, više od 1300 ljudi je ubijeno, i to ubijeno na najgori mogući način. I onda, kad se već donose takvi tekstovi, sad što je za Hrvatsku relevantno? Za Hrvatsku su relevantni zaključci Europskog vijeća. Na toj sjednici sam bio ja. Tamo smo pregovarali tekst, vrlo ozbiljan tekst, koji a. osuđuje teroristički napad Hamasa na Izrael, b. daje, naravno, Izraelu pravo na njegovu sigurnost, daje mu pravo na samobranu, ali isto tako ga poziva da poštuje međunarodno pravo, da poštuje međunarodno humanitarno pravo, poziva na izbjegavanje civilnih žrtava, da se ne dođe do regionalne eskalacije sukoba, poziva na humanitarne koridore, humanitarne pauze, da se da humanitarna pomoć stanovništvu
u pojasu Gaze, u konačnici vlada Republike Hrvatske, niti oporba, niti Milanović, donijela je odluku da uputimo upravo u pojas Gaze humanitarnu pomoć putem Ujedinjenih naroda vrijednu 250.000 eura, to još prije 10-15 dana. Dakle, sve što smo mi napravili je točno, ispravno, u smislu vrijednosti itekako utemeljeno, principijelno, i to je ono iza čega mi stojimo. Dakle, tu uopće nema nikakve dileme i nije mi uopće na neki način jasno kako to ljudi, takav principijelan i ispravan stav vlade, neko može dovoditi u pitanje. Što bi bilo suzdržan biti? Što znači biti suzdržan na takvoj temi? Onda rađe budi za rezoluciju, ako hoćeš mir, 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 niko nije kriv od prilike, ili budi principijelan i traži sadržaj rezolucije koji će faktično navesti onoga koji je započeo ovaj sukob, koji sada eskalira, gdje postoje brojne žrtve, naravno mi žalimo za svakom žrtvom, izraelskom žrtvom i žrtvom na palestinskoj strani, ali vodimo računa da stati za rezoluciju koja će se propustiti, osuditi Hamasov napad na Izrael, to nije dobro, to jednostavno nije korektno i to je cijela bit. I Europski parlament je donio rezoluciju, nju niko ne spominje, u kojoj se osuđuje Hamas, nego smo se na jedan put ulovili neobvezujuće rezolucije Općoj skupštini UN-a. Da li sad znamo, u Hrvatskoj postoji rasprava da nestalne članice Vijeća sigurnosti trenutno rade na novoj rezoluciji Vijeća sigurnosti u kojoj će se osuditi Hamas. Ako ta rezolucija dobije konsenzus, mi ćemo je podržati. I kako ćemo je podržati? Ne kao članica Vijeća sigurnosti, jer nismo trenutno nestalna članica, ali možemo poslati političku poruku putem kosponzoriranja. Tu je stvar jasna. Dakle, tu nema neke dileme. Zašto je da Kanada, koja je predstavila takav amandman o kojem vi pričate, je bila suzdržana? To je pitanje za Kanadu, ne za nas. Oni isto imaju nekakav razlog zašto nisu stali. Pa gledajte, imate hrpu država. Popratite malo vijesti. Pogledajte situaciju u Njemačkoj, pogledajte situaciju u Italiji, pogledajte situaciju u Francuskoj, pogledajte situaciju u Belgiji. U konačnici ovo čemu je Božinović govorio, i odluku Italije da uvede unutarnje kontrole nakon napada Hamaza, zbog čega? Zbog prijetnji terorizmom i ekstremizmom. Pa nismo mi u istoj poziciji. Kao zemlje u okviru kojih imate već jasnu povijest različitih terorističkih napada. Oni imaju druge razloge zašto donosi takve odluke. Hrvatska te razloge nema. Spomenuli ste inflaciju i da očekujete daljni trend padanja cijena. Iz realnog sektora vidimo neke drugačije reakcije, konkretno evo pekari najavljuju povećanje cijena. Po vama je li to utemeljeno s obzirom na uvoz? Nije. U Hrvatskoj imamo neutemeljeno povećanje cijena već duže vremena, o tome sam ja nekoliko puta govorio, zato jesmo poduzimali ove mjere. Dakle, u Hrvatskoj su, kao što ste vidjeli, govorio, čini mi se, ministar Filipović nekada na dnevniku, cijena plina, cijena struje, druga najjeftinija u cijeloj Europi, ograničene cijene naftnih derivata, snažni paketi pomoći građanima, gospodarstvu i institucijama, vrijednih 7,2 milijardi eura, i svako onaj koji je neopravdano dizao cijene, a nek su to činili u kontekstu zamjene hrvatske kune eurom, jer su mislili, eto, da je takva situacija pa da se može. Dakle, nema nikakve potrebe da se cijene dižu. Hrvatska treba gledati trend smanjenja daljnjeg stope inflacije, a nikakvo podizanja cijene, jer zato nijednog utemeljenog razloga nema. Hoćete li ponovno pozvati možda gospodarstvenike da popričate o tome s njima, trgovce, zašto se to događa? Dobro, u ovom trenutku smo još uvijek u fazi da se drže dogovora sa zadnjeg sastanka, da cijene idu prema dolje. Dajte još možda samo vezano za Agrokor. Vidjeli smo jučer odluku Međunarodnog centra za investicijske sporove u Washingtonu. Stavlja li to možda Republiku Hrvatsku u lošiji položaj u odnosu na Ivicu Todorića? Ne, ja prije svega očekujem Državno odvjetništvo da komunicira, jer Državno odvjetništvo nas tamo predstavlja. Dakle, to je bilo samo pitanje nenadležnosti, dakle prigovor nenadležnosti, tu je X odlučio kako je odlučio, ali taj proces će imati svoj drugi tijek. A što se tiče pozicije vlade, mi smo jučer komunicirali o tome, još jedan put podsjećam, ničim izazvana kompanija je tada 2017. počela se rušiti kao kula od karata, sručila se u ruke naše prve vlade i naša prva vlada je poduzela korake donijevši zakon kojim je omogućila da zaposlenici ogromnog sustava, tadašnjeg koncerna Agrokor, ostanu na svojim radnim mjestima, da dobavljači ostanu na nogama, da OPG-ovci dobiju sve što im je kompanija dugovala,
došlo je do restrukturiranja kompanije, ona funkcionira sada praktički gotovo u potpunosti na tržišnim osnovama, a što se tiče uloge vlade i države, ona je tada spasila i radna mjesta i ispriječila jedan vezani lanac potencijalnih stečajeva koji bi se dogodilo u hrvatskoj ekonomiji, a to stvarno ne bi bilo dobro i to se dogodilo, čini mi se, 4. mjesec naše tadašnje vlade prve.